Cijenjeni gledatelji, assalamu alaikum i dobaran dan. Dobrodošli još jedno izdanje emisije iz drugog ugla. Danas ćemo govoriti o svijetu nakon aktuelnog američkog predsjednika Donalda Trumpa. Za nekoliko dana će se održati inauguracija novog izabranog američkog predsjednika Joe Bidena. I to je, dakle, naša današnja tema. Pozivam vas da i danas budete uz program naše televizije i emisije iz drugog ugla. Ponovno smo u našem teheranskom studiju. Kao što sam već kazao, danas ćemo govoriti o svijetu nakon američkog predsjednika Donalda Trumpa. 20. januara je dogovorena inauguracija novog američkog predsjednika Joe Bidena i zanimljivo je da aktualni američki predsjednik Donald Trump ne želi da prisustvuje inauguraciji Joe Bidena i umjesto njega to će učiniti Mike Pence. Također je objavljeno da će 20.000 američkih vojnika, odnosno Američke nacionalne garde, vršiti obezbjeđenje inauguracije 20. januara. Dakle, na inauguraciji Joe Bidena će biti prisutno više vojnika nego što ta zemlja ima vojnika u Iraku. Prije nego što počnemo razgovor sa našim današnjim gostom, pozivam vas da zajedno pogledamo prilog kojeg je, kao i obično, pripremio kolega Adil Hadžimehmedović. Novembarski predsjednički izbori u Sjedinjenim američkim državama 2020. godine su, bar kako situacija sada govori, historijski događaj i prekretnica u promjenama u toj zemlji. Najveća izlaznost na izborima još od 1900. godine dovela je do mnogobrojnih kontroverzi, sumnjičavosti i optužbi za nepravilnosti ili čak izbornu krađu, što je na koncu dovelo do zadavanja velikog udarca američkom ugledu na međunarodnoj sceni. Iznad svega toga, druga važna dimenzija izbora je bio poraz aktualnog predsjednika Donalda Trumpa. U 2016. godini na predsjedničkim izborima, kada je Trump pobijedio na veliko iznenađenje američkog javnog mnijenja pa čak i velikog broja američkih političara i analitičara na svjetskoj sceni, njegove iznenađujuće i čudne odluke su dovele do formiranja ozbiljnih rasprava i vrućih debata među američkim i svjetskim analitičarima. Konstantni napadi Trumpa i sukob sa moćnim medijskim kućama poput CNN-a, napuštanje Pariškog klimatskog sporazuma, istupanje iz zajedničkog sveobuhvatnog akcionog plana Barjama sa Iranom, njegov slogan Prvo Amerika, oslabilo je dotadašnji multilateralizam Amerike u svijetu, odnosno bio je prekretnica u inostranoj politici Bijele kuće. Tokom četverogodišnjeg mandata predsjednika Trumpa sa velikim izazovom je suočen cjelokupni međunarodni liberal-kapitalistički poredak, kojeg su Amerikanci pokušavali nametnuti još od okončanja Drugog svjetskog rata. On je okončao članstvo Amerike u Transpacifičkom trgovinskom sporazumu, dok je prijetio da će pocijepati trgovinski sporazum nafta. Osim toga, povećao je sve carinske tarife, čak i prema svojim saveznicima. Nakon toga je ignorisao sve zahtjeve svojih saveznika i napustio Pariški klimatski sporazum, napustio je Barjam kao i Svjetsku zdravstvenu organizaciju. Pored toga je stavio pred izazov i američke obaveze u NATO-u, podržao je izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, dok je otvoreno saopštio da nema povjerenja u međunarodni poredak formiran nakon okončanja Drugog svjetskog rata. Na domaćoj društveno-političkoj sceni u Americi je dolio ulje na vatru mnogobrojnim nagomilanim krizama. Jedna od njih je rasna diskriminacija, gdje je koristio sve moguće prilike da pojača tenzije u zajednici.
Vrhunac društvenog raskola u Americi je stigao nakon ubistva Georgea Floyda od strane bjelačkog pripadnika policijskih snaga. U takvoj situaciji Trump je umjesto osude ubistva, rasizma i rasne diskriminacije u zemlji pokrenuo napade na pokrete Život crnaca je važan, dok je članovima ove skupine i učesnicima demonstracija prijetio silom i otvaranjem vatre od strane policije pa čak i nacionalne garde. I pored slabog radnog uspjeha na domaćoj i međunarodnoj sceni, predsjednik Trump je na izborima u novembru dobio povjerenje 74 miliona Amerikanaca, mnogo više od ranijih američkih predsjednika, što je zapravo pokazatelj tek početka njegovog političkog djelovanja. Ove determinante, ali i mnogi drugi faktori, su dokaz da se može stići do zaključka da odlaskom sa scene Donalda Trumpa neće doći do nestanka trumpizma, a vjerovatno će utjecaj ovakve politike potrajati decenijama. Kada je čuveni američki teoretičar i diplomat Henry Kissinger jedne prilike rekao: "Ja mislim da bi Trump možda mogao biti osoba koja će u historijskom razvoju događaja proglasiti okončanje jedne epohe." Ponovno smo u našem teheranskom studiju. O ovoj današnjoj temi razgovarat ćemo sa našim današnjim gostom, komentatorom, gospodinom doktorom Mohamedom Kurbanijem. Gospodine Kurbani, ako se čujemo, assalamu alaikum. I hvala vam što ćete danas govoriti za našu televiziju, emisiju Iz drugog ugla. U ime svevišnjeg gospodara, vama, vašim kolegama iz programa Iz drugog ugla i vašim gledateljima nazivam srdačne selame, stojim na raspolaganju. Gospodine Kurbani, možete nam kazati za početak kakav je bio uticaj i kakav je bio učinak još uvijek aktualnog američkog predsjednika Donalda Trumpa na međunarodnoj sceni i kakve iza njega ostaju posljedice za dakle međunarodnu zajednicu, za svijet globalno, ali i za Sjedinjene Američke Države. Pa vidite, vi znate da je gospodin Donald Trump na čelo zemlje došao izvan tog političkog sistema. Znači, tačno je da je bio u republikanskoj stranci, međutim nije bio karijerni političar i zbog toga možemo reći da u historiji Sjedinjenih Američkih Država, posebno u savremenoj historiji ove zemlje, znači osoba koja je izvan, da tako kažemo, stranačkog sistema, uspjela da osvoji izbore i to je nešto izuzetno bitno. A također Trump je sa sloganom Prvo Amerika uspio da zapravo pridobije podršku američkih glasača. I svakako na osnovu te podrške on je ubrzo uradio mnogobrojne projekte, velike odluke je donio. Ne zaboravimo da je napustio više sporazuma kako bilateralnih, tako i multilateralnih. Ne zaboravimo da je i sa Kanadom imao određene tenzije, sa Meksikom također u sporazumu NAFTA. Čak što je više, počeo i aktivnosti za nagradnji zida sa Meksikom. Naravno, nije dobio podršku Američkog kongresa, odnosno zastupničkog doma. Sa evropskim zemljama, sa Evropskom unijom je također imao određenih sukoba. Sa Kinom, sa Rusijom, vidjeli smo toliko velike tenzije. Ne zaboravimo ni pitanje izlaska iz Pariškog klimatskog sporazuma. Osim toga, tu je i napuštanje zajedničkog sveobuhvatnog akcionog plana nuklearnog sporazuma Barđama sa Njemačkoj. Znači, pet stalnih članica Vijeća sigurnosti plus Njemačke, višegodišnji pregovori, nuklearni pregovori sa Iranom. Stoga vidjeli smo da je Trumpova aktivnost više bila usmjerena ka tome. Znači, opet naglašavam sa sloganom Prvo Amerika. I on je smatrao, ako napusti ove međunarodne sporazume, da će
to podržati interese Sjedinjenih Američkih Država da se pozicija Amerike poboljšati u svijetu. Međutim, nakon par dana vidimo da se okončava njegov predsjednički mandat. I jasno je da je u ove protekle 4 godine da su Sjedinjene Američke Države u međunarodnim organizacijama, u međunarodnim tijelima, u svjetskom javnom mnijenju, vidjeli smo da je postala još više izoliranija. I zbog toga vidimo da je ta arogancija koju je Trump imao i da je toliko sukoba unutar američkog društva i nas u svijetu, vidjeli smo da je kao poklon došla još veća izolacija Sjedinjenih Država i gora situacija u američkom društvu. Pogledajte, na prošlim novembarskim izborima on nije pobijedio, znači negdje 5-6 miliona građana više je glasalo za Joe Bidena. I zbog toga vidimo i da američke susjede, za njegove saveznike, za azijske zemlje, pa i iranska nacija za vrijeme Trumpovog predsjedničkog mandata, pitanje nuklearnog sporazuma, posebno u slučaju pandemije koronavirusa, vidjeli smo da su mnogi zadovoljni zapravo odlaskom predsjednika Trumpa iz ovalnog ureda i da zbog same pandemije zapravo vidjeli smo da su mnogobrojni građani svijeta zapravo zadovoljni njegovim gubitkom na novembarskim izborima prošle godine. Trump je, vidjeli smo, nije dozvolio dopremanje, kupovinu lijekova ili medicinske opreme za iransko stanovništvo. Opet kažem, u zagrada kažem, naši naučnici su uspjeli, znači, i u proizvodnji lijekova i u proizvodnji vakcina, postigli su velike napretke. Gospodine Korbani, svijet će u narednim godinama pamtiti dvije stvari koje su zapravo dva fenomena koja su obilježila godine koje su iza nas. A to su svakako predsjedanje američkog predsjednika, aktualnog američkog predsjednika Donalda Trumpa unazad 4 godine i svakako unazad godinu dana korona. Neki kažu da svijet nikada neće biti isti nakon korone. Možete nam kazati kakav će biti svijet nakon Donalda Trumpa? Šta je ono što je on narušio globalno i kako je to moguće i da li je to upravo uopće moguće to promijeniti? Pa da, vidite, kada govorimo o pitanju pandemije koronavirusa, pogledajte, sama pandemija kako je zapravo uticala na odluke određenih zemalja. Ne zaboravimo, Trumpovo djelovanje u svojstvu predsjednika je bilo pred velikim izazovom i ispitom vezano za samo djelovanje protiv pandemije. Radi se o jednoj zaraznoj bolesti, a Trump, naravno, na onom samom početku, znači taj početak je otprilike potrebao 5 ili 6 mjeseci da pristane na to da se nose maske, da se radi na socijalnoj distanci, fizičkoj distanci i tako dalje. Vidjeli smo da je postalo jasno da sve zemlje svijeta moraju sarađivati u ovoj borbi protiv određenih epidemija, određenih pandemija. Međutim, vidjeli smo da Trump nije pristao na to i da on zapravo ne podržava međunarodnu saradnju. Bilo kakav oblik međunarodne saradnje. Znači, na razne značine on je zapravo odustao od toga i vezano za međunarodnu saradnju, on je samo gledao interese svoje zemlje, interese Sjedinjenih Američkih Država. Da, svi zapravo slijede svoj nacionalni interes, državni interes. Međutim, u saradnji opet vidimo da ima tu tolerancije. Međutim, u njegovom stavu je bilo jasno da to bude samo američki interes i da Amerika zbog toga se našla u velikoj izolaciji jer nije krenula ka saradnje sa drugim zemljama svijeta i toliko je opao ugled i kredibilitet Amerike u svijetu i više ova Amerika nije ona stara Amerika da ona može svojom riječju mnogo toga da rješava ili da usmjerava kao onome što ona želi. Šta će se desiti u budućnosti? Pa vidite, sve zavisi od naredne osobe, znači Joe Bidena. Joe Biden zavisi kako se postavi. Ako nastavi ovim putem kojim se
kretao Trump, onda zasigurno znajte da će dovesti do još veće izolacije Sjedinjenih Američkih Država. A ako se vrati to međunarodno poštovanju, kredibilitetu, ako naravno bude poštovao i interese drugih zemalja, drugih naroda i nacija, onda će situacija biti znatno drugačija. Jer današnji svijet ne može da prihvati jednu velesilu hegemona. Vidimo da se vlast, da se moć proširila i podijelila na veliki broj zemalja. To da sada jedna zemlja, poput recimo nekada Amerike, da radi sve što poželi, sve kako ona hoće i tako da, ja mislim da je završeno to doba. Predsjednik Trump sa svim svojim nasilnim aktivnostima, vidjeli smo da u tome nije uspio da uradi. I stoga novi tim u administraciji na čelu sa Bidenom, ako se bude tako ponašao, vidjet ćemo da će dovesti do izolacije. Ako budu poštovali prava drugih, zasigurno da može doći do određenih rješavanja problema. Gospodine Kurbani, evo za 6 dana će Trump i zvanično napustiti Bijelu kuću. Hoću da vas pitam da li će odlaskom Trumpa otići i njegovo nasljeđe, s obzirom na to da je on napravio velike podjele u američkom društvu, tolike podjele da su one nezapamćene u novijoj američkoj povijesti. Dakle, više od 70 miliona ljudi je glasalo za njega i vidimo da je veliki dio te populacije nezadovoljno aktuelnim američkim stanjem. U kakvom stanju ostavlja Ameriku Donald Trump? Pa vidite, ne zaboravimo, Sjedinjene Američke Države su federalna država, znači imaju 50 saveznih država i svaka od saveznih država ima svoje zakone, svoje interese i tako dalje. Da, to što ste rekli, više od 70 miliona američkih građana da je dalo svoj glas i povjerenje Trumpu, zaista je jedna važna tema, ali opet ne zaboravimo da američko stanovništvo u različitim saveznim državama vezano za vlast u toj zemlji podigli su svoje glase, nezadovoljni su. Znači, jedan dio smatra da je to zbog Trumpa, a drugi zapravo smatraju da je to iznad onoga što zapravo Trump predstavlja. Nasilje, diskriminacija, krizne situacije, kriza u vlasti, kriza u moći, sukobi političkih stranaka, američko stanovništvo, znači kogoda se opozicijski ophodi prema vlasti, vidimo da građani podržavaju navedene korake. Znači, bilo koja partija, bilo koja struktura koja zapravo pokuša slomiti taj odnos, takvo ophođenje, i posebno izrazi protivljenje sa strukturom vlasti i društva u ovoj zemlji. Vidimo da je to izuzetno važno. Ne zaboravimo, znači Amerikanci, znači ovih proteklih 70-80 godina, posebno nakon svjetskih ratova, vidjeli smo da su imali zaista mnogo uspjeha na međunarodnom planu, ali vidjeli smo da na domaćoj sceni zapravo možda i nije bilo tako, jer pogledajte, ne sada da oni podržavaju recimo republikansku stranku, ne, ovdje govorimo o tome da ti 70 miliona, znači oni koji traže nešto od vlasti i zahtijevaju kao normalne zahtjeve građana, oni koji su u političkom sektoru, zapravo sve to pokazuje da veliki broj tih 74 miliona, znači zbog toga što je Trump djelovao izvan onog postojećeg političkog sistema, ne samo znači lično zbog Trumpa, nego zbog toga što je on nipodaštavao tu strukturu vlasti u Sjedinjenim Državama. Znači, sada američka administracija, vlasti trebaju da znaju zašto je došlo do tog raskola. Znači, trebaju raditi na rješavanju i liječenju tih raskola i tih dubokih rana. Znači, u proteklih 10 godina ovo je posebno intenzivirano, a posebno nakon Drugog svjetskog rata vidjeli smo na ovaj način, na ovamo, kako se sve to odvijalo i postepeno, znači, iz one zemlje koja je zapravo
upravo slijedila ili nametala svoje uvjete međunarodnim organizacijama, multilateralnim sporazumom, ugovorom, tako dalje. Vidjeli smo da su je izvukli, stoga Trump je to sve napustio. I zemlja koja bi željela da nametne sankcije drugoj zemlji i etičko i prema međunarodnim zakonima je to ilegalno. Ne samo da govorimo prema nama, prema Iranu, nego vidjeli smo da su oni nametnuli sankcije velikom broju zemalja svijeta. I šta je rezultat toga? Pogledajte, sve je to dovelo do trenutnih političkih problema i da se to sa međunarodne scene prenese i na američko društvo. Da sada neko tvrdi da su zaštitnici ljudskih prava, demokratije i tako dalje, ili recimo ubistva Georgea Floyda pred očima, pred kamerama stanovnika te zemlje i na koji način, da vidjeli smo kako je on ubijen od strane policajca i nakon toga da se formira jedan pokret i jedna... Sve, šta to zapravo govori? Sve to zapravo govori da oni, znači američko stanovništvo, toliko su protivnici postojećeg državnog uređenja u Sjedinjenim Američkim Državama. Ne samo zbog toga što je Trump tu na čelu ili da je on ispred republikanaca. Ne. Pogledajte, sutradan ako nešto slično dođe iz neke druge partije, znači većina ovih stanovnika, znači ovi 74 milijuna vjerovatno će se usmjeriti ka njemu i njemu će uputiti svoju podršku. Zbog toga kažemo da Bidenova vlada treba da radi na liječenju ovog raskola koji je nastao u američkom društvu. Znači, Biden bi se trebao vratiti međunarodnim ugovorima, sporazumima, multilateralnim ugovorima i tako dalje. Treba ukinuti to neprijateljstvo prema drugim zemljama. Treba da prekine tu podršku, bezuvjetnu podršku izraelskom sionističkom režimu, jer pod kakvim pravom je predsjednik Trump podržao recimo aneksiju Golanske visoravni, koja je sirijska teritorija koja je okupirana 1967. godine. Znači, pod kojim pravom, pod kojim međunarodnim zakonom je zapravo on je to podržavao ili bilo neke druge stvari. Znači, kako je moguće da Bejtul Mukaddes Kuc Jerusalem prizna kao prijestolnicu sionističkog režima? Vidjeli smo, to je Trump uradio. Znači, sve ove teme zapravo se, ja mislim da se sada vratila na američku domaću scenu. Gospodine Kulmani, nemamo još mnogo vremena, svega 2,5 minute do kraja današnje emisije. Zamolio bih vas da nam kažete nešto o odnosima Islamske republike Iran i SAD-u nakon što Trump dođe, zapravo nakon što Trump napusti Bijelu kuću, nakon što dođe Joe Biden na njegovo mjesto, zato što smo imali priliku da čujemo neke pozitivne signale o otopljavanju zategnutih odnosa između SAD-a i vaše zemlje. U kom slučaju će biti moguće doći do otopljavanja odnosa između SAD-a i vaše zemlje? Pa vidite, povratak Bajdena u Barđam neće naravno riješiti probleme. To može biti samo jedan prvi korak. To je pokazatelj smjernica. Međutim, ono što je važno jeste da se ukinu sankcije i sve ono što je nametnuto kao maksimalni pritisak na Iran. Jer pogledajte, želim naglasiti da ovo rezultata američkih ilegalnih i nepravednih sankcija protiv Irana, iranskog stanovništva. I pogledajte, stanovništvo Irana, iranske vlasti su postale snažnije i jače u odnosu na period prije ovih sankcija. Uticaj naš u regionu je postao snažniji. Stoga bilo bi bolje za njih da oni uklone ove sankcije, da rade na obostranom poštovanju i da slijede takvu veze sa Islamskom republikom. Znači, treba i priznati snagu i moć Islamske republike Iran u regionu, na svojoj teritoriji, priznati njen suverenitet, teritorijalni integritet. Zasigurno, Amerika će na koncu biti primorana da prihvati tu činjenicu, ovo realno stanje. Znači, Amerika ako se vrati u nuklearni sporazum, naravno pod uvjetom da ukine sankcije, jer sve zemlje djeluju prema vlastitim nacionalnim interesima. Hvala vam što ste bili gost naše današnje emisije. Hvala i vama što ste danas bili sa nama. I hvala kolegi Adilu na simultanom prijevodu. Do ponedjeljka, dakle, za 2 dana. Assalamu alaikum, doviđenja iz našeg teheranskog studija.
call, man. Give us a speaker.